I na kraju moram reći nešto, gospodine predsjedniče, oko ovoga što ste vi napomenuli u svezi prijedloga, ako sam ja dobro razumio, da je predsjednik kluba HDZ-a zatražio da svi zajedno, ako sam dobro razumio, predsjednici kluba sjednu i usuglase izjavu oko današnje haške oslobađajuće presude. Ja u ime kluba HDSSB-a ovdje moram naglasiti, današnja presuda i oslobođenje hrvatskih generala je poraz politike lociranja, identificiranja, uhićenja i transferiranja. Nema izjave iz redova HDZ-a, malo je onih koji nisu sudjelovali na ovaj ili onaj način u njihovom lociranju, identificiranju, uhićenju i transferiranju, pa nažalost i vi, gospodine predsjedniče Kluba zastupnika HDZ-a, sa oslobađanjem nemate nikakve veze. Jer da se pitalo vas, nisam siguran kako bi bilo. Nema izjave HDZ-a koja će sprati ljagu koja je bačena i na presudu u montiranom političkom procesu hrvatskom generalu Branimiru Glavašu, koja će sprati ljagu sa lociranja, identificiranja, uhićenja i transferiranja generala Ante Gotovine i Mladena Markača. Nema izjave koja će sprati odgovornost najvišeg vrha HDZ-a, ne govorim o članovima HDZ-a, najvišeg vrha HDZ-a iz prošlih vremena, zato što su 7,5 i 5,5 godina danas oslobođeni hrvatski generali nevini ležali u Haagu i zato što nevino presuđen hrvatski general Branimir Glavaš već 3 godine leži nevin u zatvoru. Nema izjave koja će opravdati i umanjiti traume naših generala i traume njihovih obitelji. I stoga može biti povreda Poslovnika koliko god hoćete. Zaključit ću ovaj dio. Klub HDSSB-a ne da neće sudjelovati na nikakvoj zajedničkoj izjavi, nego vi ste zadnji koji imate pravo pozivati na usuglašavanje bilo kakve izjave o tome. Trebali ste doći na izricanje presude na trg Bana Jelačića pa biste čuli što ljudi o tome misle. Gospodine predsjedniče hrvatske Vlade, vama, iako ćemo biti suzdržani, vama i vašim novim ministrima želimo da budete drugačiji i od one prethodne Vlade, drugačiji nego što ste bili i do sada. Radite za dobrobit svih građana Republike Hrvatske jer predstavljate sve, a ne samo one koji su dali povjerenje Kukuriku koaliciji. Hvala lijepa.